Postoji stotine načina da dijeli na nas, uzmite prije oslobođenja, prije 90. godine u Hrvatskoj ili u Jugoslaviji bivšoj, komunistička partija, ako je prijetila ljudima i branila ljudima ići u crkvu, onda je bila sotonski sluga. Jer nisu li u partiji Sotonu. Toliki su se katolici uključivali u partiju, nigdje Sotone. Imaš tamo drugog sekreta, drugog odgovora, nigdje Sotone. Ali je partija bila u službi sotonskog djelovanja. A da ljudi Sotonu nisu uopće prepoznali. Treba gledati očima vjere, kroz Krista, rekao sam. Ne svojim prirodnim pogledom. Dakle, droga je u službi Sotone. A u 2. Timoteju 3.13 čitamo o različitim vračarima. Grčka riječ koes znači onaj koji mumlja, mumljač. Izriče čarolije. I ta dva vračarstva, droga i glazba, idu jako skupa. I zato sve toga isto moramo čuvati. Vi znate, osobito mlađi, da postoji ta glazba, ja to ne znam gdje se izgovori, heavy metal, u sprezi osobito s drogom, je to veliko područje zapravo vračarstva ili klanjanja Sotonu. I morate se čuvati. I kad čujete neku glazbu, koju znate riječ, na primjer, kad mi naiđe pjesma, ono što sam u kavu stavila, ja to odmah vičem. Obratite pažnju na riječ. Mi nakon mlita okilavo to slušamo i pjevamo isprazne pjesme. Zamislite, strašno. Jedan kršćanin pjeva jednu ispraznu pjesmu. Neće pjevati Isusu Kristu, ali će pjevati što sam u kavu stavili. Mnogi druge slične, nemojte to slušati. Posebno ako znate engleski, pa znate gdje, o čemu se radi, čujete se toga. Postoje različite knjige koje su kanal ili kanali okultizma. Čitam u Djelima apostolskim u 19. poglavlju, gdje se kaže mnogi pak od onih koji su povjerovali dolazili se ispovijedati i priznavati svoja djela i podosta onih koji su se bavili praznovjerjem donosili su knjige i spaljivali ih pred svima. Procijeniše te nađoše da vrijede oko 50.000 srebrnjaka. Kad to preračunate u suvremeni novac, to je strašna velika suma novca u ono vrijeme gdje su ljudi imali u svojim kućama različite prazvojne knjige. Molim vas, dođete u kuću, dignite jasno. Da ne leži koja sanjalica pod vašim nastupom. Sasvim kratko, evo reći vam koje su to praznovjerne prakse, barem neke da čujete od njih. Okultno područje sile, akupresura, akupunktura, bioenergija, astralna projekcija, hipnoza, meditacija, borilačke vještine, one koji priznaju naravno snagu, to su osobito istočnjačke vještine, jiu-jitsu, tako dalje, judo, kontrola i dinamika uma, parakineza, telekineza, lupkanje po stolu. Toliko često vidim katolike kad sam kod nekoga da krskaju da ne urekne. Tim što si krskao da ne urekne, ti si urekao. I sve ću urekao.
je stari slavenski običaj, prije nego su postali kršćani, da ne ureknu. To su predkršćanski Hrvati. Postoje okultno područje znanja, astrologija, automatsko pisanje, osluškivanje glasova, kristalne kugle, vidovnjaštvo, koloroterapija ili visa, gatanje, analiziranje rukopisa, horoskop, iridologija, kabala, mediji, čitanje misli, numerologija, znamenja, hiromantija, čitanje islama, frenologija, analiziranje i izlubanje, odrežemo ti glavu da analiziramo. Seanse, tarot karte, čitanje sudbine iz kave, telepatija, različite moći i čini. Sve knjige koje uvode u kultnu praksu, sve religije i kultove koji tvrde da posjeduju naravnu objavu, ali se ona ne protivi Bibliji. Tu spada antropozofija, kršćanska znanost, slobodno sidarstvo ili masonerija, New Age, pokret, scientologija, spiritizam, teozofija, istočnaške religije, Hare Krishna, Sai Baba, Islam, transcendentalna meditacija, reiki, joga, pritočka. Postoje okultno područje koje djeluje putem fizičkih objekata, različite amajlije, anke, kamenčići, dati prigodom rođenja, čari, kristali za iseljenje. Istresite džepove, možda ste jutro stavili kakvi kristali za iseljenje. Droge, ploče i kazete s heavy metal glazbom, heksagami, simboli sreće, horoskopski znakovi, ploče za pljenje poruka duhova, poganski idoli, talismani, okrovice za zdravlje, oko ruke. Postoje osobe, različiti šamani, pošast je za njima, za onim starim poganskim šamanima, gotovo indijanskim. Jeste čuli za bracu? Najobičnije varalica, ali mnogi autobusima odlaze k njemu. Neko će se začuditi da je akupunktura okultno područje. Istočnjaci, ono što oni vjeruju o čovjeku, da je čovjek pod sudbinom, horoskopom, kao i da se paralele i meridijani kroz nas, da smo povezani sa svemirom, postoje te ubodne točke i onda se sve rješava u našem životu. To je sve povezano sa filozofijom, stilom života, načinom ishrane kod istočnjaka. Naši zapadnjaci vjeruju 6 mjeseci, onda idu tretirati ljudi. Ne postoji bioenergija. Istraživali su, nema nikakve bioenergije. To je